Stanovništvo Dubrovnika i Trebinja surađuje već godinama. Veliki broj Trebinjaca radi upravo na dubrovačkom području, što upućuje na normalizaciju odnosa. To svjedoče i preko 1500 stanovnika općine Trebinje koji rade u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Činjenica je da je nama potrebna radna snaga. Ja uvijek kažem, puno je bolje da oni rade kod nas i nama služe nego da mi radimo gore, jer to samo pokaziva da je Dubrovnik i dalje za mnoge od njih obećana zemlja, ali je vrlo važno za institucionalnu suradnju dva grada je preuzeti odgovornost za ono što se događalo 1991. godine. Većini stanovnika Dubrovnika ratne godine dalje su svježe u pamćenju, a svakako podržavaju stav gradonačelnika. To mislim stav gradonačelnika da nema suradnje s gradom Trebinjem dok se oni ne ispričaju za sve što je bilo u ratu. Je li podržavate? Podržavam. Zašto? Zato što je oni agresija izvršena sa te strane na grad Dubrovnik. Je li? S obzirom da sam hrvatski ratni invalid, znači hrvatski branitelj, mislim da je u pravu. S obzirom da ono sve što se događalo jeli, za vrijeme rata u to vrijeme, trebao bi se i ljudski bi bilo i svakako da se trebao ispričati. Jeli. Mislim da je u pravu, ono, ja bi u to ga podržavam, jer se ne može zaboravi što su oni učinili i nikad se nisu ispričali na mnoge poginule. Ja kao branitelj to sasvim podržavam. Potrebica ističe kako problematika nije samo u tome što čelni ljudi grada Trebinja ne žele uputiti ispriku. Kolega po funkciji mojoj u gradu Trebinju 1.10. je polagao vijenac na spomenik i obilježavali su dan napada Dubrovnika na Trebinja. Mi svi dobro znamo što je u gradu bili 1.10. Dok li takvi vjetrovi pušu u politici grada Trebinja, suradnje nema. Ali mi smo otvoreni za suradnju, spremni smo i praštat. Najbolji primjer toga je odnos sa Crnom Gorom. Veleposlanik Crne Gore je protekle dvije godine došao službeno i poklonio se na križu na Buninovu. U politici nitko nije kriv ili svi smo mi podjednako krivi, zaboravimo sve, okrenimo se budućnosti, to je put u nove sukobe, nove napetosti, a mi to definitivno ne želimo. Također je dodao i kako se bez promicanja istine može stvoriti kriva slika onoga što se u ratu dogodilo. Da se mladi u Trebinju, obilježavajući 1.10. kao dan napada Dubrovnika na Trebinje, uče sasvim krivom povijesti. Kad pođete na njihove portale, kad vidite što mlade generacije koje nisu sudjelovale u Domovinskom ratu pišu, a to su naučili od svojih roditelja koji vjerovatno im ne žele reći istinu, a to je da su gubitnici u ratu kojeg su započeli, stvara se paralelna povijest. A ta paralelna povijest je potencijalni izvor zla u budućnosti. I zato je važno da gradonačelnik Dubrovnika i svi koji obnašaju vlast u Dubrovniku svjedoče istinu, a istina je nažalost tragična po pitanje Dubrovnika, a u konačnici tragična po Trebinje, jer oni koji su započeli rat su rat izgubili. Na izjavu gradonačelnika Trebinja kako se treba okrenuti budućnosti bez gledanja u prošlost, Potrebica je odgovorio kako bez zatvaranja stranica u prošlosti nema budućnosti, te kako grad Dubrovnik može lako bez Trebinja.